Vlada, poštovanje. Da, sad, 5 sati, kako reći. Vi možete postaviti svoja nekoliko pitanja. Predsjedniče. Što se tiče sutrašnjeg sastanka, on će biti, naravno došlo je na dnevni red teme koje su došle na dnevni red, to su resori, to je dogovor oko izvršne vlasti, cilj je da mi imamo u nekoliko dana imenovanje predsjedatelja vijeća ministara, sad je to predsjedateljica, ta procedura je već pokrenuta, znate, od juče i nadam se da će predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine sa svojim suradnicima i kako to predviđaju poslovnici to završiti vrlo skoro, kako bi te procedure išle, kako bi imali vijeće ministara, kako smo mi rekli, do Božića ili do kraja godine, već smo preuzeli na sebe obaveze i proračun da završimo u ovoj godini. Šta ćemo još uspjeti u tom vremenu raditi, vidjet ćemo. Razgovarat ćemo primarno o federalnoj razini, a onda lagano preći na razinu vijeća ministara. Ja sam imao kontakte preko vikenda i sa predstavnicima Republike Srpske, mislim da i druga strana to jednako odradila, tako da lagano približavamo stavove, da nam neće trebati ni izbliza vremena kao prije da ovaj posao završimo. Znači, ostaje i dalje jedinstven cilj, do kraja godine vlada federacije, vijeće ministara, što nikad nismo imali, ni za jednu i drugu razinu, i naravno, bar za početak usvajanje proračuna na jednoj i drugoj razini.